Poštovani gledatelji, dobar vam večer i dobrodošli u RTL Direkt. Na Golom otoku prvi put nakon 27 godina pokošena trava, zloglasni komunistički zatvor postao volonterski kamp. Tri desetljeća otkako je snijega na slobodu otplovio i posljednji politički zatvorenik, Goli otok prestaje biti gol, barem što se tiče ljudi koji ondje borave. Taj simbol Titove i komunističke političke represije za vrijeme Jugoslavije, do nedavno sablasno prazan, sada su oživjeli volonteri s međunarodnim kampom Pejzaž sjećanja. O čemu je riječ, na Golom otoku je istražila Danka Derife. Na prvi pogled tek jedan običan turistički otok, no čak 100.000 turista, kako nam kažu u jedinoj konobi u Lučici koji godišnje svrate na ručak ili osvježenje, uglavnom nemaju pojma gdje su zapravo pristali. Na nekad zloglasnom Golom otoku danas nitko ne živi. Prema podacima udruge Goli otok u periodu od 49. do 56. godine prošlog stoljeća ovdje je boravilo 12.000 zatvorenika. Njih 400 ovdje je ostavilo svoje živote. U tom periodu ovdje su dovođeni politički neistomišljenici jugoslavenskog režima na takozvani preodgoj, koji se sastojao od teškog fizičkog rada i jednako teških batina. Zatvorenici su dolazili na Goli otok na taj način da bi brod pristajao ovdje, izbacio ih i onda odbor za doček je bio ovdje uz ovaj puteljak uzbrdo, gdje je bilo postrojeno i do 3000 ostalih zatvorenika koji su morali ili pljuvati ili batinati one novo došle, koji bi onda nakon što bi to prošli većinom završavali u bolnici. U ovom hodniku nalaze se samice u kojima su zatvorenici znali provoditi i po 2 mjeseca bez ikakvog prava da izađu van. Na otoku se nalazi više kamenih zdanja čije zidove čine ručno klesane stijene, a do iznemoglosti su ih nekada obrađivali politički zatvorenici. O jednoj od tamnih strana Titova režima na otoku će ovih dana u sklopu volonterskog kampa učiti 20 volontera iz 5 zemalja. Kamp Pejzaž sjećanja ima vrlo jaku simboličnu komponentu, dakle, kako je već razvidno i samog naziva, mi želimo na neki način kultivirati okoliš, odnosno način na koji se sjećamo žrtava svih sistema u kojima je dolazilo do političke represije, dakle žrtava svih političkih represija. Volonteri uređuju prostor Perivoja ispred nekadašnje upravne zgrade logora Uvali Tetina. Husband has his grandfather who was there in Goli otok during late 40s, so I wanted to discover the island and I'm studying international relations and I studied a lot and learned a lot about the history of the Balkans and I knew for this island, so it means much to me. Cilj naše udruge je da Goli otok ne izgleda ovako tužno i jadno kao danas, nego da u budućnosti postane jedan spoj memoristike, turizma i obrazovanja. Od 56. na otoku je bio tek obični zatvor koji je 88. konačno zatvoren. Od 1. lipnja ove godine iz Ministarstva kulture dali su zeleno svjetlo da se otok proglasi zaštićenim kulturnim dobrom. Organizatori kampa nadaju se da će postati mjesto dijaloga o otporu političkom nasilju. Toliko za večeras, lijep pozdrav i doviđenja.